U prošlih nekoliko epizoda putovali smo kroz neobičnu i tajnovitu povijest Uskršnjeg otoka i istražili njegove mračne dubine. U novijoj povijesti jedan je događaj bacio novo svjetlo i novu nadu na otok i narod koji se uzdigao iz pepela i trajno ga smjestio na svjetske turističke karte, a njegovim stanovnicima osigurao egzistenciju. Dubrovnik ima Dubrovačke ljetne igre, Rab-Rapsku fjeru, a otok Rapa Nui Tapati, najveći godišnji festival. S jednom razlikom, jer se na Rapa Nuiskom festivalu natječu i sudjeluju sve osobe koje žive na otoku, njih više od 3000. Tapati započinje početkom veljače, kada je na južnoj zemljinoj polutki ljeto i dani su najdulji. Traje više od 2 tjedna. Tih je dana ovdje najšarenije i najzanimljivije. Festival koji slavi burnu prošlost i endemičnu kulturu otoka počinje svečanim otvorenjem na glavnom gradskom trgu, pjevanjem rapanujske himne i dizanjem zastave. Glavni događaj koji se proteže tijekom festivala je izbor kraljice. Na otoku su 3 klana, nešto slično našim političkim strankama, a svaki daje po jednu predstavnicu za kraljicu. Ona koja bude izabrana svojemu će klanu osigurati bolji prosperitet sljedećih godinu dana. Ovogodišnje su predstavnice Lucy, Merahe i Vivian. Svaka je odjevena u boju svoga klana, crvenu, bijelu i plavu. Ceremonija teče pod budnim okom prošlogodišnje kraljice, koja drvenu krunu ima pravo nositi do kraja festivala. Članovi vijeća staraca još donose sve važne odluke na otoku i sjede u prvim redovima, a turisti cijeli događaj mogu promatrati iz zadnjih redova. Pred djevojkama nije nimalo lak zadatak. One će u iduća 2 tjedna svoje kvalitete morati dokazati u najrazličitijim vještinama, kako bi pripadnike svojih klanova potaknule u nadmetanjima na borilištima po cijelom otoku. Da bismo to sve uspjeli snimiti, svoj smo terenac zamijenili okretnijim motociklom. Ovdje ljudi govore prastarom mješavinom polinezijskog i maorskog jezika. Poneki znaju španjolski, ali engleski ne govori nitko. Zbog jezične barijere i komunikacije jedino rukama i nogama, često smo morali proći cijeli otok kako bismo pronašli mjesta brojnih zanimljivih nadmetanja. Djevojke su utrku prema tronu počele vještinom izrade cvjetnih vijenaca, simbolom dobrodošlice u cijeloj Polineziji. Postupak izrade, iako se čini, nije jednostavan. Odabir vrste cvijeta, koji mora biti svježe ubran, veličina latica, sklad boja, sve to utječe na konačnu ocjenu. U prvom krugu pobjedu je zasluženo odnijela crvena kraljica Vivian. Osim djevojaka, za uspjeh kraljice bore se i svi ostali stanovnici otoka, koji okupljeni u timove unutar svojih klanova pobjedama u nadmetanjima skupljaju bodove za svoju kraljicu. Vještina ribolova tijekom povijesti bila je presudna i glavni način prehrane otoka. Najiskusniji ribari iz klanova pripremaju se za neobičan način ribolova, jedinstven u svijetu. Ribu mame mamcima iz velikih dubina na površinu, gdje je kamenom pogode u glavu i ošamućenu utovare u čamac. Kada bi je lovili na udicu, velika riba dugo bi se borila za život, a adrenalin iz žlijezda usmrdio bi meso koje bi postalo žilavo. Budući da na otoku oskudijevaju s drvima za ogrjev i kuhanje, većinu jela, pa tako i ribu, poslužuju sirovu, začinjenu mirodijama, pa je kvaliteta mesa vrlo bitna. Ribari na pučini ostaju cijelu noć. Ujutro ih pri povratku s nestrpljenjem dočekuje znatiželjno mnoštvo. Svi vi ribiči koji ste skeptični prema ovoj tehnici ribolova, dobro načulite uši jer je prvoplasirani tim za jednu noć 6-metarskim čamcem ulovio 480 kg ribe. Svi su se vratili s bogatim ulovima raznih vrsta tune, ribe vahu i pokojim nama nepoznatim monstrumom iz mračnih dubina. Na Tapatiju sudjeluju i djeca. Podvodni ribolov bambusovim harpunom sigurno neće plijenom nadmašiti ulov njihovih očeva, ali može svojem klanu donijeti dragocjenu prednost. Njihov se ulov važe i mjeri pod budnim okom sudaca i brojne publike. Tradicionalno jahanje na valovima s plavima od bambusova pruća iz doba kada na otoku nije bilo drveta za izradu čamaca još je jedna od disciplina u kojoj se natječu djeca i mladići.
Svako nadmetanje završava tradicionalnim plesom, a tradicija i kultura Uskršnjeg otoka nezamisliva je bez radova u kamenu, po kojima je planetarno poznat, a u čijoj se izradi i klesanju njegovi stanovnici i danas natječu. Boduje se brzina izrade i sličnost s više od 1000 godina starim originalima. Na Tapati stignu stotine turista, uglavnom zrakoplovima iz Čilea. Veliki kruzeri ne mogu pristati uz nepristupačnu vulkansku obalu, pa njegovi putnici događaje na otoku prate uglavnom dalekozorima. Oni malobrojni spremni su platiti veliku svotu da po njih dođu malim čamcima. Veliku svotu morat će platiti i svi oni koji žele kupiti neki suvenir. Najčešće izrađuju drvene minijaturne replike kamenih moaja. Zbog nestašice drva, ovi jedva 20 cm visoki kipići stoje vrtoglavih 1200 kuna. Na sreću, sva zabava i priredbe na velikoj gradskoj pozornici su besplatni i traju svake večeri do dugo u noć. U posljednjoj ovogodišnjoj avanturi do kraja svijeta pogledajte najopasniju disciplinu Tapatija, haka pei, sanjkanje niz strme obronke vulkana na deblima banana i doznajte koja je od 3 djevojke izabrana za kraljicu Uskršnjeg otoka.